Ovako se u maloj rovinskoj dvorani stvaraju svjetski prvaci. Kale se na treninzima dva puta dnevno. Nakon puno odricanja i napornog rada, tako su i na svjetsko prvenstvo otišli potpuno spremni. Medalje nisu izostale. Prošle godine sam ispao u polufinalu na Europskom. I onda sam rekao za ovo svjetsko moram baš biti dobro spreman da ne bi jer sam svjetski prvak od prije dvije godine onda sam htio sad da obranim isto tu svjetsku titulu i da dalje ostane svjetski prvak. Tako da mi puno znači, jer puno smo trenirali za to i zadovoljno sam sredstvo što sam uspio to osvojiti. Zlato je Borisovu bratu Bojanu u njegovoj kategoriji iz ruku izmaklo jednim udarcem u samo tri sekunde prije kraja borbe. Kad sjednem, kad sam sam, kad razmislim, ipak je to velik rezultat, a opet s druge strane, toliko malo mi je falilo za to prvo mjesto, ali bit će bolje drugi put a prvi je put bilo njihovom klubskom kolegi i ovo natjecanje na svjetskom prvenstvu u konkurenciji seniora. Prvi put i odmah brončana medalja. Da vam budem iskren, ja sam čak i bolje očekio jer stvarno sam se potrudio. To je dosta. I ovdje u Rovinju već okušana hrvatska priča o ocu koji je i trener. Ja nisam uložio samo sebe, ja sam uložio sve i ne samo u moje dečke, moje sinove, evo, svi ovi moji momci koji su oko mene, to sve su moji momci, ja ne odvajam niti jednoga. Kad spremamo, kad radimo natjecanje, kad put, putujemo bilo gdje, ponašam se isto prema svima. Uložio sam maksimalno koliko sam mogu uložiti. Je li još netko spreman uložiti u ovaj mladi sportski potencijal? Svaka bi kuna dobro došla, jer oko 70% troškova mladići i njihov trener podmiruju sami.